Nakon poraza protiv Belgije u prvom kolu prijateljskog turnira u Istri, Hrvatska u 18 nogometna reprezentacija u drugoj utakmici upisala je pobjedu. Izabranici Tomislava Rukavina u vjetrovitom Medulinu u jednoj tvrdoj utakmici svladali su vršnjake iz Danske. Prvi su zaprijetili gosti, preciznije Mad Engard, u četvrtoj minuti. Tražili su Danci igranje rukom Dominika Prpića. Sudac Matej Bezelj ništa nije sudio. 12 minuta kasnije uspjeli su Danci doći do pogotka. Zabio je igrač mlade momčadi Brmbija, August Karlsson, ali veselje je trajalo kratko. Označen je prekršaj nad vratarom Tinom Sajkom i ništa od gostujućeg vodstva. Hrvatska prvi put prijeti u 25. S distance opalio Lokomotivin Kristijan Čabrajić. Otišlo je preko gola. Skačemo odmah na drugu dionicu. 59. minuti prvo je udarac Šimuna Mikolčića završio u bloku, a zatim Marin Šotiček trese vratnicu. Nema promjene rezultata. Do koje je ipak došlo samo 8 minuta kasnije. Suradnja dvojce imenjaka, igrača Hajduka i Rijeke. Niko Đolonga ubacio 16 teraca, na odbijancu je Niko Geisler koji je ušao na poluvremenu. Od 67. Hrvatska vodi 1-0. Mogla je Hrvatska udvostručiti vodstvo 10 minuta prije kraja. U prilici se našao Noah Gabriel Šimić, međutim danski vratar je spreman na njegov udarac. A nedugo zatim zaiskrilo je između Vilijama Kastrupa i Lukasa Bujića nakon ovog prekršaja. Mladi Danac zaista ima prekratke živce i zasluženo je dobio izravni crveni karton. Do kraja nije bilo prilika i ostalo je Hrvatska-Danska 1-0. Nakon dva kola prva je Belgija sa 6, druga Hrvatska sa 3, a Danci i Česi imaju po bod. Zadnju utakmicu na ovom turniru izabranici Tomislava Rukavine igraju također u Medulinu 11. listopada u 11 sati protiv Češke. Za razliku od prošle utakmice protiv Belgije, ovdje smo ono malo prilike što smo imali uspjeli iskoristiti. Nismo puno toga ponudili protivničkoj momčadi, nismo poklanjali kao što je to bilo protiv Belgije. Na kraju u jednoj onako tvrdoj, teškoj utakmici, tvrdoj teškoj utakmici u kojoj su oba dva protivnika imali dosta problema i sa vjetrom. Mi smo zasluženo dobili s obzirom na taj zgoditak. I čestitam momcima, naravno vjerujem da će u sljedećoj utakmici u svakoj sljedećoj biti sve bolje i bolje.